U ronilačkoj ekološkoj akciji koja ne poznaje granice, kako je ime kaže, čišćenje bez granica, podmorje Savudrije i Pirana na granici Hrvatske i Slovenije čistila su djeca iz Slovenije, Hrvatske, ali i gosti iz Ukrajine. Evo već tradicionalno 9. godinu za redom provodimo ekološku akciju Čišćenje bez granica, 9. međunarodna dječja ronilačka ekopatrola u kojoj hrvatski i slovenski ronioci zajedno sa djecom čiste podmorje, a ove godine u ekološkoj akciji priključili su nam se i posebni gosti, a to su ukrajinski veterani koji u kampu Veli Ože se nalaze u sklopu programa resocijalizacije. Ovo mi je veoma korisno. Stekao sam mnogo prijatelja iz Hrvatske i puno novih iz Ukrajine. Ronioci triju nacija i zajednički projekt zapaženi su i na međunarodnoj sceni. Današnja akcija spoje sporta, ekologije i psihoterapije. Ministarstvo vanjskih poslova će i u buduće nastaviti podržavati ovakve hvale vrijedne projekte. No, vratimo se djeci roniocima koja su bila glavne zvijezde te akcije. Njih više od 60 ovdje je prvi put zaronilo. Pričamo o opremi ronilačkoj, da ih zainteresiramo za to ronjenje kako i svake godine pričamo i da naravno osvijestimo ih o tome što trebaju raditi i kako trebaju očuvati naše podmorje. Iako to za ovu djecu i nije nepoznanica, jer veliki ih je broj stigao iz međunarodno priznate škole s ekološkim predznakom. Osnovna škola Jure Kaštelana je prije 18 godina uključena u međunarodne ekoškole i njegujemo taj duh odnosa pozitivnog prema prirodi, prema čuvarima prirode. Na taj način odgajamo djecu i evo uspjeli smo konačno doći i ovdje na ovu akciju i pomažemo u čišćenju podmorja. Ovo je doživljeno, iskustveno i oni se tu susreću na vlastitoj koži sa svim izazovima. Ugodno mjesto je ambijent za opuštanje, odmor. I sasvim jedan drugačiji doživljaj nego što to grad pruža i urbana sredina. Podmorje je super, ronjenje je još i bolje i možemo vidjeti šta se sve nalazi pod njim, dobre i loše strane. Dišete meni puno bolje nego vani na zraku, a jako je zanimljivo. Pa ima smeća, vrećica, boca i svašta nešto. Htjela bi jednog dana postati ronioc i spašavati more i vaditi smeće iz njega. Ima puno životinja u moru, vidjela sam 5-6 ribica u njemu i puno koralja. Bila sam našla i rakova klješta, sam se malo odlomila. Djeca su danas pokazala u ovoj edukativnoj akciji da jako dobro su senzibilizirana za pitanja zaštite okoliša i ono što sam im danas poručio da moraju tu poruku prenositi i svojim kolegama, ali i svojim roditeljima. Jer prema istraživanju djeca su često prema moru odgovornija od svojih roditelja. A poput roditelja na njih su pod morem pazili instruktori ronjenja. Mi ovo ronjenje radimo do metar dva dubine u pratnji instruktora, znači ide dijete, ide instruktor, uživaju u toj aktivnosti ronjenja i sigurnost nam je naravno na prvom mjestu. Temeljni postulat civilne zaštite je zaštita i spašavanje ljudi, dobara, materijalnih sredstava i okoliša. Znači okoliš je jedan od elemenata na kojem mi gradimo sve naše aktivnosti. Ovakve aktivnosti na testu civilne zaštite podupire. U zajedničkoj akciji čistilo se s hrvatske strane na području općine Umag, oko Savudrije, a u Sloveniji luka grada Pirana. Projekt sam po sebi bitan jer utječe na kvalitetu života i na okoliš. Mi smo na najbolji način riješili da danas more ne prima nikakvu nečistoću, a održavati čistoću, skrb i brinuti se o moru na taj način je velika vrijednost, njihov doprinos. A vidi se napredak, ipak smo utjecali na svijest ljudi koji eto, nekako su prestali koristiti more kao kontejnere, no i dalje se primjećuju velike količine plastike koja je zapravo najgore i najopasnije. Zelo to pozitivna stvar da se nekako povežemo. To je pozitivno, da se povežemo, da smo zajedno, da granice za takve projekte ne postoje, da smo se povezali Hrvati i Slovenci i zajedno organizirali ovakvu akciju u Piranu i na hrvatskoj strani. Nakon 9 godina truda u svijesti mladih, ali i ispod površine mora, rezultati su itekako vidljivi. Mislila sam da će biti puno više smeća, ali nije bilo toliko puno. I to je super.